Biti župnik u župi koja, evo, približava se svojoj 100. obljetnici je jedan veliki izazov, ali jedna velika odgovornost. Prvo, jedan veliki izazov jer sam kao župnik naslijedio toliku braću, fratre koji su ovdje radili i djelovali u ovom velegradu i ostavili iza sebe svaki na svoj svojstven način jedan pečat u ovoj župi. I ja kao onaj koji sam jedan možda od najmlađih župnika koji je imenovan u ovoj župi pokušavam raditi ono što mi je crkva naložila, a to je uglavnom da se koncentriramo na evanđelje, ali isto tako i na nacionalnu svijest da smo mi Hrvati u ovom velegradu. Dakle, izazov i odgovornost. Izazov da nastavim ono što su braća započela, a odgovornost da, koliko je u mojim mogućnostima, tu vjeru i taj hrvatski jezik i kulturu koji se ovdje događa u ovoj župi uistinu sačuvamo koliko je to moguće više. Na južnom kraju otoka Manhattana 1615. nizozemska istočno-indijska kompanija osnovala je svoju kolonijalnu postaju. Trgovina krzna s Indijancima pokazala se iznimno unosnom, pa je 1621. utemeljena nizozemska zapadno-indijska kompanija. 1625. ovdje se doselilo 30-ak valonskih obitelji, a naselje je dobilo ime Novi Amsterdam i postalo glavni grad kolonije Nove Nizozemske. U novo utemeljenom naselju, zbog korumpiranih guvernera, vladao je potpuni kaos. 1664. grad je osvojila Engleska i u čast kraljevog brata vojvode od Yorka preimenovala ga u New York. Pod britanskom vlašću New York je bio sve do 1783. i britanskog priznanja američke neovisnosti. Od 1788. do 1790. New York je bio glavni grad SAD-a, a George Washington je ovdje prisegnuo kao prvi predsjednik. Nema pouzdanih podataka kada su prvi Hrvati stigli na Manhattan, ali sve upućuje da su prve organizirane grupe naših doseljenika stigle u ovaj dio Amerike početkom 20. stoljeća. Naime, 1910. Fra Ambrozije Sirca dobio je poslanje od tadašnjeg njujorškog nadbiskupa Farlija da osnuje hrvatsku župu. Fra Ambrozije je uspio popisati 300 hrvatskih obitelji, no kako je bio bez sredstava, župu nije uspio osnovati. Pravo organizirano vjersko djelovanje Hrvata u Njujorku započinje 1913. dolaskom fra Ireneja Petričaka. Tada je ovdje već nekoliko tisuća Hrvata koji žive na zapadnoj strani Manhattana. Uglavnom su neškolovani i nisu govorili engleski. Tražili su duhovno utočište u crkvama čiji jezik nisu razumjeli. Uvidjevši situaciju, fra Irenej se sastao s generalnim vikarom biskupije u Njujorku, monsignorom Josephom Moonijem, koji je bio župnik Irske crkve Srca Isusova na 51. ulici između 9. i 10. avenije. U dogovoru s njim i s talijanskim Franjevcem, koji je služio u crkvi Svete Klare, 16. rujna 1913. organizirali su prvo okupljanje Hrvata u Njujorku. Iako nije bilo masovnih medija, glas o misiji na hrvatskom brzo se proširio, tako da je za vrijeme misnog slavlja crkva bila krcata. Poslanik nadbiskupa nazočio je misi, o svemu obavijestio nadređene i nadbiskup je već sljedeći dan dao ocu Ireneju dozvolu za osnivanje hrvatske župe. 26. listopada 1913. slavljena je prva sveta misa u Hrvatskoj crkvi Svetog Čirila i Metoda na adresi 552 West, 50. ulica. Fra Irenej je s članovima hrvatskih društava išao od stana do stana, upoznavajući svaku hrvatsku obitelj. Osnovan je crkveni odbor, čije je zaduženje bilo priprema za svečano otvaranje crkve. 16. studenog 1913. generalni vikar biskupije, monsignor Mooney, svečano je blagoslovio Hrvatsku crkvu Svetog Čirila i Metoda.
Od tada do danas u Njujorku je nazočna hrvatska riječ u Hrvatskoj crkvi. To je bio početak rada i suradnje oca Ireneja, crkvenog odbora i ostalih Hrvata koji su se zauzeli za uzvišeni cilj, duhovno i nacionalno okupljanje Hrvata u Njujorku. Želio bi naglasiti da je već 1913. uspostavljena Hrvatska župa, kada se u Hrvatskoj kao državi moglo samo sanjati. Dakle, u jednom Velegradu Hrvati se okupljaju i slave svoga Boga, ali isto tako okupljaju se da bi mogli reći da su Hrvati katolici. Dakle, to je, mislim, jako važno i uvijek važno ponavljati da su diljem Amerike, Sjedinjenih Američkih Država, Američka crkva i biskupi prepoznali nas kao narod, ne kao dio nekakve Jugoslavije ili Austrije ili Mađarske, nego da dio hrvatskog naroda, hrvatskog bića koji je došao u Ameriku i komu treba omogućiti da može imati misu na hrvatskom jeziku, da može osnovati svoje etničke hrvatske župe. Kao i uvijek, crkva širi svoje djelovanje. Neposredno nakon osnivanja župe, a na poticaj oca Ireneja, osnovan je i crkveni pjevački zbor Sveta Cecilija, koja je već 1929. sa Columbia Recordsom snimila album uskrsnih pjesama. 12. srpnja 1914. osnovano je društvo imena Isusova, a 4. listopada iste godine i društvo Svete Krunice. Mnogi iz generacija svih župljana bili su članovi nekoga od tih društava. Broj župljana raste i da bi udovoljio potrebama župe, Fra Irenej uz pomoć mnogih dobrih ljudi 11. veljače 1923. svečano otvara dvoranu ispod crkve. Ona je sljedećih 50 godina služila kao jedini prostor za održavanje društvenih, kulturnih, glazbenih i karitativnih radova. Župa se razvija, pa su tako 3. rujna 1931. u župu došle časne sestre Kćeri Božje ljubavi iz Renkina u Pensilveniji. Posebno je važno njihovo podučavanje djece hrvatskom jeziku. Između dva rata iz ekonomskih, ali i političkih razloga, mnogi Hrvati odlaze iz Lijepe naše i Bosne i Hercegovine i upravo je New York bio prvo mjesto njihovog susreta s novim svijetom u kojemu žele ostvariti svoje snove kojima nije bilo suđeno da se ostvare u domovini. Drugi svjetski rat ostavlja krvave tragove u hrvatskoj povijesti. Blajburška tragedija i Titov krvavi komunizam obilježavaju to vrijeme. Na različite načine, a posebno preko pisama svojih najbližih, Hrvati New Yorka saznaju o političkim progonima svojih najmilijih u domovini. Upravo zbog komunističke političke torture, mnogi Hrvati bježe iz Jugoslavije. U želji da se domognu slobode, mnogi na tom putu pogibaju. 17. listopada 1947. osniva se dobrotvorno društvo Stepinac klub, koji se brine za Hrvate po evropskim logorima. Župa se brojčano stalno povećava, pa je zbog različitih aktivnosti često bivala iznajmljena stara, nekada gimnastička dvorana na 40. ulici, koja se nalazila u crkvu Svetog Rafaela, pa su tako renovirane i otvorene prostorije 24. listopada 1971. te imenovane u Hrvatski centar Sveti Nikola Tavelić. Dvoranu je slikama ukrasio tada malo poznati, a danas slavni Zvonko Mihanović. Te iste godine biskupija je dala dopuštenje nedjeljne mise u Velebnoj crkvi Svetog Rafaela. Nakon mise održavao se vjeronauk u prostorijama centra. Mi smo bili jako povezani. U ono vrijeme je bilo i ona druga strana kojoj nije odgovaralo, koji su se odgojili, ajmo reći, u jugoslavenskoj ideji ili u komunističkoj ili kako je bilo. I sad nije se to preko noći moglo promijeniti. Ove stranke, strančice, odbori koji su se javljali
ni oni nisu imali nekog određenog cilja. Mislim, cilj je svima Hrvatska država, ali nikakve podloge ideološke, niti povezanosti, ajmo reći, domovinske i tako dalje. I bilo je ljudi koji nisu htjeli se nikad izjasniti ko su, što su, jer spomenuti samo Jugoslaven, jugoslavenski i tako dalje, ja bih rekao uvijek, ne možeš ti njega zvati da je on Jugoslaven i Jugović, on je za mene Hrvat. Ja se borim za njega, da on postane i da se vrati u krilo majčino. Tih 70-ih, opet iz političkih razloga, povećao se broj izbjeglica iz Hrvatske koji su željeli u slobodni svijet. Župa je sve brojnija i zahvaljujući nastojanjima, posebno fra Mladena Čuvala, kardinal Kuk je dopustio da Hrvati preuzmu crkvu uz uvjet da ime Sveti Rafael bude dodano imenu hrvatske župe Svetog Čirila i Metoda. 10. studenog 1974. slavljena je posljednja sveta misa u Staroj crkvi. Nakon mise slijedila je procesija iz Stare u Novu crkvu. Taj događaj među okupljenima izazvao je i sjetu radi napuštanja starog doma, ali i oduševljenje radi preseljenja u veliku i prekrasnu crkvu i prostorije. Stara crkva je bila jako mala, malo naroda je moglo stati, parkiranje je bilo još i gore, to je bilo otprilike na 11. ulici, a crkva je bila na 50. Crkva je bila na 50. ali odmah iza ugla se moglo parkirati recimo 20-30 auta i po ulicama kako je ko mogao se snaći. Years ago, in 1950, if you said you were Croatian, people didn't know who you were. They say, Croatia, where's that? But it has changed over the years, and very much to our advantage. The Croatia is beautiful, beautiful. I remember my husband, Mike, being that he was born in Drageve, in Dugi Otok, he said once to me, Barbara, the Adriatic is beautiful. Being an American, I said, listen, nothing like America and the water. He said, no. Well, we went to Croatia, and I will tell you, there is nothing more beautiful than the Adriatic Sea. Bila je mala župa na 50. ulici, blizu 11. avenije. Nedeljom je dolazilo nekoliko naroda na misu, ali nikako koliko danas. Danas su puno više Hrvata dođe u ovu župu nego je onda bilo. Onda je bila mala župa, siromašna i govorilo se dalje da će se nastojati urediti i povećati se. The atmosphere in Old Church was wonderful. We were like brothers and sisters. Everybody was together. We used to go on Sunday after Mass. We used to have 10 o'clock Mass. And we used to all go upstairs in the choir and sing. And on Sundays, everybody, some of the men that were the older at the time, 18, 19, had cars. We all used to get in the cars and go to the Jones Beach. And we all took care of each other. And then, of course, the dances were down at church on Saturday nights. The Holy Name used to run them. And then it was bands like Johnny Duda and Rudy Richmond, and the Holy Name ran it. And we were wonderful. Everybody cared for each other. It was small, beautiful. As I said, still to today, we can call up somebody. It was like we saw them yesterday, no matter where they are, from our church at 50th Street. Normalno je dolazilo na misu otprilike 100-tinjak ljudi, nekad manje, nekad više. Ali u svečane dane nije se imalo mjesta ni za parkirati, ni za ući u crkvu. Ljudi su stajali izvana i slušali, ako je bio jači glas, svećenik da malo jače govori. Inače, ljudi ostanu na ulici i pričaju i od mise nemaju ništa, ali svojom prisutnošću kažu mi smo Hrvati, mi smo tu. Ovaj jedinstveni, sačuvani film iz tog vremena na lijep način pokazuje atmosferu Božića u Novoj crkvi.
Ne postoji ništa važno što se desilo za Hrvate u New Yorku, da na neki način ne bi bilo vezano uz ovu hrvatsku crkvu. Ona je bila centar vjerskog, ali i kulturnog i političkog života za sve koji dišu u Hrvatskoj. Hrvatska je župa bila čuvar hrvatskog bogoštovlja, jezika i domoljublja. Hercegovački Franjevci koji vode ovu župu uvijek su imali poseban osjećaj za New York i na mjesto župnika slali su posebno značajne svećenike. U prigodi proslave 100. obljetnice ne bismo smjeli zaboraviti fra Irineja Petričaka. Nakon njega ovdje su bili fra Ambrozije Sirca, fra Franjo Čuturić, fra Bono Andačić, fra Zvonko Mandurić, fra Anzelmo Slišković, fra Božidar Benković, fra Patrik Cigić, fra Silvije Grubišić, fra Vitomir Naletilić, fra Mladen Čuvalo, fra Slavko Soldo, fra Ilija Puljić, fra Marko Puljić, fra Slaven Mijatović, fra Ivica Majstorović, fra Nikola Pašalić. Nemoguće je u jednom filmu opisati sve što se dešavalo prvih 100 godina, ali je ipak za spomenuti da se od 1974. emitira hrvatski radio program. Snimao sam radio programe, nikad čaša vode nije bila kraj mene. Nikada. Najprvo nisam pušio, voda mi nije trebala, ja bi napravio svoj program i onda trčim na radiostanicu, ali ljudi su bili s nama toliko povezani. Natjecali su se ko će biti u redu čekati da može vrpcu, malu kasetu odnijeti na radiostanicu. Pokrenut je bio i televizijski program, ali se, nažalost, nije uspio dugo održati. 10. lipnja 1971. na mjesto časnih sestara Kćeri Božje ljubavi došle su školske sestre Svetoga Franje iz Bijelog Polja iz Hercegovine. One predano rade u podučavanju djece, brinu se oko održavanja crkve i župnih prostorija, one su na neki način dobri duh ove župe. Uvijek skromne i nenametljive, a uvijek su tamo gdje ih narod treba. Mogu reći da daju jedan poseban pečat, kako vjerski, tako i kulturni, tako i majčinski. Bez obzira što časne sestre nisu majke u doslovnom smislu riječi, ali one na poseban način imaju osjećaja prema djeci, prema mladima, prema starima, tako da u toj svojoj odluci da slijede Boga i bližnjima pomažu na jedan specifičan način. Mislim da bi ova župa bila puno drugačija i puno bi drugačije izgledala da nema naših časnih sestara. Ja sam u New Yorku sad 5 godina, a prije toga sam bila 11 godina. Prvi put sam došla 88. bila sam do 99. Došla sam za vrijeme komunizma i onda sam vidjela, to sam doma čula, ali to nisam osjetila. Tada sam to doživjela i osjetila kako je ljudima koji nisu mogli ići doma. Njihovi su doma mrili, oni nisu mogli otići. I župa im je tada bila sve. Oni su odmah zvali župu da kažu da su njihovi umrli. I tako da sam to tada doživjela još drugačije. Iza ovih promjena, sad kad sam se ponovo vratila, to je nešto drugo. Ali isto se tu osjeti jako velika potreba i crkve i nas možda sestara tu što radimo i tako. Župa je jako mješovita, znači da ima ljudi iz svih dijelova Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Iz Dalmacije ima više nego iz drugih dijelova, a tako da su ljudi, ovi što dolaze u crkvu, što kontaktiraju s nami, oni su jako privrženi i crkvi i nama. Članica sam provincije školskih sestara, Hercegovačke provincije, a dolazim iz Ljubuškog, gdje sam završila moj radni vijek u školi Marka Marulića. Otišla sam u mirovinu i onda sam, evo, po poslušnosti
poslanju mojih poglavara došla ovdje u ovu zajednicu. Pučanstvo, kateheza, pastoral, evo, to je to što ovdje radim. Pa zašto nas vole? Mislim da treba njih pitati zašto nas vole. Jer ne znam, ja kažem koliko oni nas vole i mi njih volimo. 1974. otvorena je i ljetna hrvatska škola, koja je trajala 8 sati dnevno, 6 dana u tjednu. Održan je i pod vodstvom fra Ljube Krasića utemeljen Hišak, Hrvatske izvan domovinske škole Amerike i Kanade. Hrvatska škola postoji i danas i upravo je njezino djelovanje ključno da su mnogi naučili hrvatski jezik. Prvi sat je hrvatski jezik i kultura, malo povijesti, to je prvi sat, sat i po tu negdje. Drugi sat idu ili na pjevanje, ili znali su priču, dramsku program ili u likovni, tako neke stvari. I onda poslije svi otiđu u kolo, u folklor. I svaki razred ima svoga učitelja i uču svakakva kola i svakakve stvari. I traje do negdje oko 10, 10 i po navečer. Djeca su učenici od 1. do 9. razreda i većinom su župljani hrvatske zajednice, ovdje hrvatske župe ovdje u New Yorku. Svaki petak se sastajemo od 7 sati navečer do 9:30. Djeca dolaze iz New York, New Jersey, Connecticut, ima nas od svugdje, ali to su 3 najbliže država. I neki možda iz Pennsylvania nekad dođu. Kao župni vikar ja sam isto tako i ravnatelj hrvatske škole, gdje u suradnji sa roditeljima, volonterima i drugim ljudima želimo djecu odgajati u hrvatskome vjerničkome duhu. Da napravimo jedno mjesto i vrijeme koje je mogućnost da djeca budu zajedno, da se upoznavaju, druže, da stvaraju prijateljstva, da na taj način grade svoje prijateljstvo i zajedništvo, a u to vrijeme isto tako da upoznaju i nauče i našu hrvatsku kulturu i jezik, da zavole što su Hrvati i da na taj način doprinesu gradnje naše župne zajednice. 1977. otkriveno je poprsje kardinala Stepinca radi Ivana Meštrovića, a 10. veljače 1980. dogodio se veliki simbolički događaj za župu. Nastojanjem župnika fra Slavka Solde i mase župljana, a uz zalaganje i pomoć najodgovornijih osoba grada New Yorka, odobreno je da se povodom 20. obljetnice smrti kardinala Stepinca dio 41. ulice ispred Hrvatske crkve nazove imenom ovog mučenika i budućeg hrvatskog sveca. Do danas to mjesto nosi naziv Stepinac Place. Stepinčevo je dan koji crkvu uvijek ispuni do posljednjeg mjesta. U goste stignu ugledni svećenici ili biskupi iz Hrvatske, a nerijetko je gost i prvi svećenik New Yorka. Well, first of all, I enjoy them. And they're fun-loving, and they're people of joy, and their food is good, and their beer is good. And I used to love, in Milwaukee, I would love to go to the parish, but they're a good example to us, because they show us that even when they come to the United States and are now very proud, patriotic Americans, they still say, but the greatness of America is that we can keep our customs, and we can still be proud Croats, and we can still be fervent Catholics. And they remind us of the greatness of the United States. Where else? Here we are in New York City, and here you have this huge, beautiful Croatian parish, filled to standing room only on Sunday, with people praying and singing in Croatian. It's what America is all about, and I'm so proud of them. Crkva je obogaćena i mnogim originalnim radovima hrvatskih umjetnika fra Joakima Jakova Gregova i Josipa Crnoborija.
Hrvati imaju poseban odnos prema zemlji, svojoj zemlji. Stoga je s oduševljenjem dočekana inicijativa da se 1973. kupi komad lijepe zemlje, 18 hektara, u New Jerseyju, koji je odmah nazvan Hrvatska zemlja. Od tada do danas tamo su održani mnogi piknici i različita događanja na kojima su sudjelovali gotovo svi župljani i mnogi gosti. Nemoj tugovati, oj Hrvatska mati, nemoj tugovati. Zovi, samo zovi, svi će sokolo. Pokojni fra Mladen Čuvalo, koji je tada bio župnik ovdje u ovoj župi, videći potrebe Hrvata, katolika, vjernika, daleko je bio san u domovini da će biti nezavisna. Dakle, on zajedno sa nekoliko župljana odlučuje da se osnuje klub. A klub se zove Croatian Cultural Club Kardinal Stepinac. Dakle, kulturni klub Kardinal Stepinac, koji se pravno ustanovio od zajednice Hrvata koji su pripadali ovoj župi da bi se kupio dio zemlje. Ta zemlja je popularno nazvana Hrvatska zemlja, koja je Hrvatska. To je jedini dio na području ove tri savezne države koji uistinu pripada Hrvatima kao takav. Dakle, moramo razlikovati između činjenice da je ovo Hrvatska župa i između jednog komada zemlje koji pripada Hrvatskoj organizaciji kao takvoj. Svaka župa je Hrvatska, ali svaka župa pripada dotičnoj biskupiji i nadbiskupiji. Naša Hrvatska zemlja pripada Hrvatima ove župe. Oni su vlasnici, oni su udruženi u korporaciju, oni biraju odbor i predsjednika koji se onda brine za tu zemlju. Kad smo kupili Hrvatsku zemlju, tu su bili strašno veliki radovi. Taj dio Hrvatske zemlje je bio prašuma. Svakoga tjedna nakon kupovanja zemlje mi smo organizirali radove na čišćenju da bi mogli stvoriti što smo stvorili danas kulturnog društva Kardinal Stepinac Hrvatska zemlja. Društvo Kardinal Stepinac je besprofitna organizacija koja radi za ovu zajednicu, za hrvatski narod u ovoj župi. Nastala je 1973. godine kad je naš narod iz ove zajednice prikupio novaca i kupio veliki komad zemlje u New Jerseyju, 46 hektara, i velikim radom napravio taj dio zemlje da bi služio našoj zajednici, da bi se tu mogli održavati piknici. Imamo dva velika župna piknika za Svetog Antu i za Veliku Gospu. Naša Hrvatska zemlja ima i danas svoju ulogu jer nam omogućava da se sastajemo, družimo, da slavimo gore na otvorenom Svetog Antu i Malu Gospu ili Veliku Gospu, da se družimo na raznim piknicima. Što će Hrvatski kulturni klub Kardinal Stepinac i njihov odbor i naši župljani kao članovi te organizacije odlučiti u kojem pravcu ćemo ići, to ćemo ako Bog da vidjeti u budućnosti. Svi župljani na poseban način u sebi nose odnos prema svojoj domovini, koja je stoljećima bila u uzama tuđih gospodara. Stoga su od početka rađanja nove Hrvatske države ova crkva i centar uz nju bili centar okupljanja Hrvata koji su strepili kako će se odigrati drama koja je započela 90-ih. Prvi hrvatski predsjednik, dr. Franjo Tuđman, nekoliko je puta bio ovdje. Nema značajnijeg hrvatskog političara koji se u dvorani ukrašenoj hrvatskim grbom nije obratio svome iseljenom narodu. Ovdje se slavila nezavisnost, ali i tugovalo zbog rušenja Vukovara, Dubrovnika, Osijeka, Mostara. Odavde su otišle tone lijekova, hrane i odjeće, ovdje se skupljao novac za obranu domovine. Nema župljanina koji nije sudjelovao u tim akcijama u danima ponosa i slave. Tijekom zadnjih 10-ak godina otvorena je i nova dvorana ispod crkve koja je prikladna za mnogo veća događanja, a potpuno je renoviran i krov crkve te crkva iznutra.
Bez pomoći Župljana sve to ne bi bilo moguće. A hrvatskom čovjeku ništa nije teško kada je u pitanju njegova crkva i svećenici. Ne može ga zaustaviti ni daljina, ni gust promet, ni vremenska nepogoda. On je uvijek tu da pokaže kako nas ima i kako volimo svoju hrvatsku crkvu. Specifikum ove župe je da Hrvati koji dolaze tu u crkvu moraju čak voziti neki po sat vremena. Zamislite, da vas netko kaže da trebate ići u crkvu sat vremena voziti. Koliko bi se vjernika Hrvata u našoj domovini odlučilo ići na svetu misu da mora voziti sat vremena? Kad vi gledate tu situaciju, onda stvarno zapitate se kao svećenik, stvarno kolika je duboka vjera tih ljudi koji se toliko žrtvuju i dolaze na svetu misu da bi prošli bezbrojan broj drugih katoličkih župa, ali ipak da bi došli ovdje, u svoju župu, u svoj jezik, među svoj narod, među svoje prijatelje, da bi zajednički slavili Boga na hrvatskom jeziku. Drugi specifikum ove župe je da praktično 90% njih koji dolaze na svetu misu mora platiti da bi došli na svetu misu. A sad što to znači platiti? Moraju platiti ili tunel ili most da bi došli na Manhattan. Dakle, daljina, promet, obaveze utječu, ali bez obzira na sve to, ljudi ipak dolaze, vjernici ipak dolaze. I sastajemo se nedjeljom i slavimo Boga. Drugo, što mogu reći, to je ta privrženost ovom mjestu i ovoj župi i fratrima i sestrama koji su trenutno ili koji su bili u prošlosti i vodili ovu župu. Dakle, tu se osjeća jedna duboka ljubav prema nama koji smo sada u župi, prema sestrama i fratrima koji su bili prije, jedno duboko poštovanje. Jer ljudi dan danas vjeruju svojim fratrima, a vjeruju da mi s njima možemo raditi i da oni s nama mogu raditi. Važan doprinos mnogim događanjima daju Tamburica i folklorno društvo kardinal Alojzije Stepinac. Ja sam se odmah uključio u župu jer čovjek kad ode iz Hrvatske, iseli iz Hrvatske, izgubi obitelj. I da bi našao sebe nekako, onda nađeš, meni je najbliže bilo biti u župi, to je stekao sam novu obitelj pri župi Hrvatskoj. I onda sam se aktivirao u folklornu grupu koja do tada nije nosila ime kardinala Stepinca, nego je bila samo Tamburica i folklorna grupa. Onda je Fra Mladen rekao, čuješ, pa ovo je sramota da imamo Tamburicu, imamo grupu, a nema imena, jeli? Pa smo u dobrom razgovoru uz priču što bi uzeli smo ime kardinal Stepinac. I od tog dana ja sam uvijek aktivan i 30 godina sam vodio okolo grupu i plesao u njoj. Ja sam plesao do svoje 45. 6. godine, ali možda bi još nastavio, već su moja djeca došla pa bi bila sramota plesati sa svojom vlastitom djecom. Naši plesači se sastaju svaki petak. Počima proba u 8:30 navečer i za pola sata djeca vježbaju vokalni dio folklora. Naš učitelj, gospodin Javor Bračić, on je voditelj za vokalni dio naše grupe. Onda iza vokalni dio djeca se sastaju dole u velikoj dvorani i imaju probu za folklorni dio. Mi plešemo kola od puno različitih mjesta Hrvatske, iz Dalmacije, Slavonije, Hercegovine. Uz Stepinčevo dva su posebno važna dana u životu župe tijekom godine. To je Uskrs, a na poseban način i lijepa jedinstvena procesija s križem po gradskim ulicama kada se Hrvatima priključe i mnogi Amerikanci.
Naravno, Badnjak je dan kada u crkvu teško mogu stati svi oni koji Isusovo narođenje žele dočekati u crkvi. U pjevanju hrvatskih božićnih pjesama na Manhattanu kao da se čuju sve čežnje koje je hrvatski čovjek donio ovdje, daleko od svog zavičaja. Župa Sveti Ćirila i Metoda danas u svome adresaru ima 1500 obitelji koji su podijeljeni, ja bih rekao, u 3 skupine. Župljani koji imaju svoje koverte, koji pokušavaju redovito dolaziti na svete mise nedjeljom i blagdanima. Onda oni koji su malo udaljeniji dođu nekoliko puta godišnje i oni koji ja nazivam prijateljima, koji nam se jave za Božić i za Uskrs ili žele svoju djecu ili unučad da im se krste, to i tako. Imamo u župi naše ministrante, tu se nalazi zbor, zatim hrvatska škola i velika kologrupa, a od nekoliko zadnjih godina imamo i tamburicu. Imamo 2 društva koja povlače svoje postojanje od osnutka naše župe, to su Društvo Svete Krunice i Društvo imena Isusova. Društvo Svete Krunice to su uglavnom naše žene i djevojke koje svoje vrijeme, svoj trud i molitvu poklanjaju svojoj župi. Dakle, uz njihov molitveni život koji daruju svojoj župi, važno je naglasiti njihovo karitativno djelovanje, gdje se svake godine pokušava pomoći na poseban način nemoćnima, starima, potrebnima u domovini, kako Hrvatskoj, tako i Bosni i Hercegovini, ali imamo i nekoliko projekata diljem svijeta, tako da se čak školuje i nekoliko djece siromašne u svijetu, od, naravno, sve dobrovoljnog rada. Cilj ovoga društva je da pomožemo ovoj župi, da najprije molitvom, a zatim karitativnim radom. Radimo u kuhinji, prodajemo kolače da i ljudi koji dođu na Svetom Isu se osvježi, jer dosta od njih jako daleko žive. I pravimo kolače za piknike i bankete kad ima župa, tako da i naš župnik je naš duhovni vođa, tako da jako dobro surađujemo. Mi pomažemo njima, a oni pomažu nas da duhovno rastemo. Društvo imena Isusova je društvo koje je također osnovano u samim počecima naše župe. Ono uglavnom okuplja danas stariju populaciju naših muškaraca, muževa, koji kao i Društvo Svete Krunice svojom molitvom i dobrotvornim radom pomažu župi. Eto, hvala Bogu, zadovoljni smo sa kako župa radi i sa brojem župljana. Prošle godine, u 2 godine uzeli da smo obnovili krov nad crkvom koji košta više od $1 milijun. Evo sada uređujem, kako ste možda i sami vidjeli, crkvu iznutra i još su tu neki radovi koji treba poduzeti kao pod. Ovo je ko jedna velika obitelj. Naprimjer, ima ljudi, što ja znam od kad
sam se rodio, kad dolazim, koji ja se držim njima ko da su u mojoj obitelji, ali mi nismo nikad bili kod njih na večeru u kući, čak ne znam gdje živi, znam da živu ili u Connecticut ili tamo, ali nismo nikad, ne iđe se nismo kao kućni prijatelji, ali viđamo se svaku nedjelju i to su kao, ja znam ako treba nešto, moram, treba mi pomoć ovim, da će ljudi pomoći. To je više kao jedan veliki obitelj. Hladno održavanje naše crkve je veliki teret za župljane i znači na neki način ih moramo motivirati i upozoriti s čim se susrećemo kroz godinu. Prema tome, najbitnija stvar je uključiti se u procese koji se događaju oko naše župe. Naša župa ona ima jednu funkciju da napravi svakog Hrvata kad uđe u nju. Nema veze iz kojeg je kraja. Da dobije osjećaj da je on na misiji u svom rodnom mjestu. I ja mislim da je to cilj naše župe i da je to možda najpotrebniji osjećaj za čovjeka koji je vani, život je težak, dođe do svakakvih poteškoća. Ali to je jedno mjesto gdje se mora čovjek osjećati da je on stvarno tu komodan i da ima nešto što ga povezuje uz širiju zajednicu, uz vjeru, a u isto vrijeme i uz kulturu. Prva razlika, najočitija koja mi je bila kada sam došao ovdje u New York je da je ovo dosta brojčano veća zajednica, dosta dinamičnija, usudim se reći dosta mlađa i naravno zbog samog svog položaja, zbog same važnosti ovoga grada i svega onoga što je vezano uz njih. Dakle, potpuno drugačije životne okolnosti, iako je isti narod, ista ideja okupljanja i života, ali ipak svako mjesto očito nosi svoje specifičnosti. This church is more than just a church where you go every Sunday. It's about family. It's you feel part of a community. So it's a very different feeling than when you go to a regular American church. Nema značajnijeg hrvatskog kulturnog ili estradnog imena koje nije bio gost ove hrvatske župe. Ovdje su nastupali i Hrvatsko narodno kazalište iz Zagreba, i Ivan Aralica, i Thompson i mnogi drugi. Svi su dočekani otvorena srca, a mnoga gostovanja ponavljana su nekoliko puta na obostrano zadovoljstvo. Hrvatske župe u Americi i Kanadi, pa tako i ova, dolaze ovih zadnjih godina do jednog, neću reći preloma, nego izazova. A izazov je u tomu koliko će ljudi, odnosno župljani koji pripadaju određenim župama, moći dolaziti i pomagati te župe. U prvom redu radi se o starosti. Mi htjeli ili ne htjeli, sve naše župe stare. A to znači nemamo više veliki broj priliva Hrvata kao što smo imali prije, vjernika Hrvata, koji dolaze i koji se uključuju u župe. To se događa i sa ovom našom župom. Populacija prirodno stari. Djeca njihova i unučad koji ostaju uz župu uistinu vole i dolaziti i moliti se i sudjelovati u raznoraznim aktivnostima župe. Ali budući da se mladi žene sa Amerikancima, koji su podrijetlom ili Italijani, ili Irci, ili ne znam nija koje druge nacije, dolazi do asimilacije, koja je neminovna. Treba tim ljudima i vjernicima koji žele imati hrvatske svećenike, koji žele imati hrvatske župe, omogućiti da oni i dalje dolaze, da se i dalje mole na svojem materijskom jeziku, da i dalje sudjeluju svim srcem i svom dušom u radu s pojedinih župa.
A vrijeme će samo pokazati kad kojoj župi više neće biti potreban hrvatski govoreći svećenik, onda u tim slučajevima, kao što se već događalo u Pensilveniji, mi fratri predajemo župu mjesnom biskupu koji onda dalje odlučuje hoće li on staviti drugog svećenika tu ili što će uraditi s tim vjernicima koji su dolazili u te hrvatske župe. Amerika je za Hrvate oduvijek bila obećana zemlja. U zadnjim desetljećima za mnoge je to bio New York. Mnogi kažu, ako si uspio u New Yorku, uspio si u životu. Svijet se mijenja i malo što je ostalo isto u zadnjih 100 godina. Možda je od svega jedino ostala sačuvana ona ljubav koju hrvatski čovjek nosi prema svojoj domovini i prema crkvi. To je ono što nas, kao narod, izdvaja od mnogih drugih. 100 godina Hrvatske župe Svetog Čirila i Metoda to najbolje svjedoče.